Svojom prvom long play pločom grupa Divlje Jagode pokušava potvrditi komercijalni uspjeh svojih single ploča. Ono što se moglo naslutiti na njihovim singlovima još je jasnije izraženo na albumu. Naime, već letimični pogled na fotografiju članova grupe otkriva da svoj imidž žele utemeljiti na kombinaciji ruralnosti i svjetlucavih ornamenata rock zvijezda. Zapravo, Divlje Jagode pokušavaju ponovno eksploatirati model koji je nametnulo bijelo dugme svojim prvim dvijema long play pločama. Poput dugmića, Divlje Jagode su izabrale za svoj prvi album temu pod nazivom Grupe, što također može podsjetiti na naslovnu temu albuma Kad bi bio bijelo dugme. No srećom, Divlje Jagode se ne mogu toliko kriviti za kopiranje glazbenih rješenja bijelog dugmeta, sličnost je u prvom redu naglašena u pokušaju stvaranja predodžbe o estradnom profilu grupe. Thank you.
stila kojim se Divlje Jagode pokušavaju predstaviti na svom albumu Prvijencu. Kao što se može vrlo brzo razabrati, to je jedna melodioznija verzija hard rocka u kojemu se žestina muziciranja pokušava uskladiti s naglašenim muškim šovinizmom. Dakako, to je u svjetskim razmjerima već odavno oproban kliše koji, moramo priznati, i danas donosi dividende teškometalnim rockerima poput Van Nellen ili Judas Priest. Ako bismo željeli tražiti neko izvorište glazbe Divljih Jagoda među stranim izvođačima, možda bi ih od poznatijih grupa ponajviše mogli približiti Uriah Heep, iako Divlje Jagode rijeđe koriste vokalne harmonije.